Danas je suočen sa brojnim problemima zbog alarmnog nedostatka zdravstvenih i nezdravstvenih radnika. Nedostatak radnika u zdravstvenim ustanovama i zapošljavanje neadekvatne radne snage rezultat je potplaćenosti i loših uvjeta rada te višegodišnjeg u mnogim zemljama Europske unije. No plaće nisu naš jedini problem s kojim se medicinske sestre, tehničari, fizioterapeuti, laboranti, kuhari, spremačice, administrativno osoblje i nek se ne naljute one koje nisam nabrojala, što se mi susrećemo s problemima. Jedan od ključnih problema je i minoriziranje naše uloge u zdravstvenom sustavu, omalovažavanje našeg rada, diskriminacija našeg obrazovanja, nepriznavanje teških uvjeta rada i zbog pacijenta. Da su njihove potrebe vrlo često ispred naših prava. Stoga, od zdravstvenog sustava tražimo samo priznavanje svog rada. Radimo jako, radimo puno i želimo raditi. No tražimo da se naš rad uvaži i cijeni i da nam se osiguraju adekvatni uvjeti za rad.